Hvala vam lijepa poštovani zastupniče Bulj, kad drugi put budem išao na Europsko vijeće uzet ću vas sa mnom ili bilo koga iz MOST-a da mi malo tamo rastumači ko je ko, s kim kako razgovarati i na kojem jeziku, tako da malo da me uputite. A još ću vas pitat za savjet i možda preporučit Božinoviću da vas kao antivaksera kooptira u stožer, jer bi volio vidjet neku vladu u kojoj recimo ponovo MOST, što se naravno neće dogodit, u kojoj recimo vaš kolega gospodin Bekavac kaže ljudi molim vas cijepite se, onda nastupa recimo ministar unutarnjih poslova Bulj dolje s covid potvrdama, nemojte se cijepiti. To bi bila jedna konzistentna politika bez da uključujem u to vlastitu kreativnost ko bi vam bili partneri, a vidim da se udružujete sa krajnjom ljevicom, glumite desnu i kršćansku opciju. Dakle, važno je da javnost to zna s kim ljudi imaju posla kada podržavaju vas, vaše ideje za koje sami šapućete ovdje, ajme, falili smo. Sami šapućete da ste falili. I sad skupljate potpise, skupljate još, što se mene tiče, može i do 25.1.2023. Meni sasvim sve jedno. Zašto to govorim ovako usput, jer to je kao da nije pitanje. Da ljudi shvate ko je tu konstruktivan, ko je destruktivan. Ko je bio taj ko je predložio da Hrvatska uđe u sustav pojačane suradnje Europskog javnog tužitelja. Ste možda vi to napravili ili je to napravila naša vlada? Jeste možda MOST toga sjetio? Nije. Prema tome, kad malo to sve sjedne na svoje mjesto, onda će ljudi vidjeti ko su ti koji hoće pravnu državu, koji hoće europske vrijednosti, koji se bore protiv korupcije, koji su tu da realiziraju u punini ono što je članstvo Hrvatske Europske unije u ovom desetljeću. Da je do vas, da ste vi bili ovdje primjerice kad je bio referendum ili kad se ratificirao ugovor o pristupanju, sumnjam ja da bi vi bili za. Teško bi se našao jedan mostovac koji je bio među tadašnjih 150 zastupnika ovog visokog doma koji je dizao ruku za članstvo Europskoj uniji. Vas tad nije bilo, prema tome cijela vaša priča o toj temi je pase. Što se tiče cijena goriva, dakle mi smo prije 3 mjeseca donijeli uredbu kojom smo limitirali cijene goriva na 11,10 kuna i na 11 kuna, držali tu cijenu 2 mjeseca, na taj način izbjegli bilo kakav udar na građane kada je riječ o njihovoj osobnoj potrošnji ili poslovnoj potrošnji. Nakon toga smo ponovo prepustili stvari tržištu. Naravno da smo kao i svi primijetili današnje cijene benzina koje su više od te cijene i ukoliko imamo procjenu da će eventualno cijena nakon što se vidi kakva je situacija na tržištu ovoga tjedna, idućeg tjedna možda ići gore, mi ćemo ponovno limitirati sva goriva osim premijuma na onu razinu koja je bila tada i time olakšati ekonomski položaj naših građana. Jer cijelo vrijeme, mi 2 godine od dok vi grintate i destruktivni ste, mi gradimo da nam ljudi imaju plaće, da rade, da firme ne propadnu, da država pokaže svoju silinu, snagu, brzinu i ulogu kada treba pomoći u ovakvoj krizi i da privatnom sektoru 700 tisuća radnika plaću i održi na nogama 120 tisuća poduzeća i pripremi najbolju turističku sezonu u konkurenciji na Mediteranu ide prema rastu BDP-a koji će biti veći od 10%. Vaš doprinos tome je bio sjajan. Recimo, da bude što manje cijepljenih, pa da što manje ljudi do godine dođe u Hrvatsku, u vašu Splitsko-dalmatinsku županiju kao turist, jer reći će diću dolje, dolje se niko nije cijepio. Dolje je sloboda. Hvala vam. Hvala vam. Imamo povredu poslovnika, zastupnica Selak Raspudić, izvolite. Članak 238, omalovažavanje saborskih zastupnika.